do obilježavanja Dana ružičastih majica koji se obilježava zadnju srednju u mjesecu veljači. Posebno je drago što ste se pridružili obilježavanju ovog datuma kojeg već 3. godinu za redom uspješno obilježavamo. Mogu reći sve uspješnije jer ove godine, evo kao što vidite, imat ćemo i prigodni program. Posebno zahvaljujem kolegicama Gordani Divić i Heleni Lori koje su se potrudile odraditi razne aktivnosti, radionice s vama kako bi približili vam samu temu. Dakle, dan se u svijetu obilježava od 2007. godine u znak podrške jednom učeniku kojeg su njegovi kolege u školi pretukli samo zato što je došao u školi u ružičastoj majici. Drugi dan su njegovi prijatelji, koji nisu naravno sudjelovali u ovom činu, obukli ružičaste majice kako bi dali podršku svom kolegi. U našoj školi zadnja 2-3 tjedna zainteresirani učenici su sudjelovali na radionicama u kojima smo izrađivali plakate koje možete tu vidjeti i majice s porukama protiv nasilja. Također su sa kolegicom Helenom, koja će reći malo više o tome, sudjelovali u izradi scenarija nenasilničkog rješavanja problema. Rezultat ankete koja je provedena 15. veljače 2016. godine na području grada Novske. Kao što je profesorica Divić rekla, provele su učenice 4. G razreda Monika Kozić, Laura Iličić i Vanja Matičević. Bilo je 6 pitanja i anketirali smo muške i ženske osobe od 13. do 50. godine života. Iz rezultata provedene ankete od 9 ispitanika, od toga su 3 muške i 6 ženskih osoba. Dolazimo do sljedećeg zaključka. Osobe u životnoj dobi ispod 20 godina znaju puno više od ispitanika iznad 20 godina. Budući da su to učenici, vrlo jednostavno je za objasniti kako su oni upućeni u to zahvaljujući svojim nastavnicima i profesorima koji su dosta informirani i o samom projektu. Ispitanici iznad 20 godina uglavnom su slično odgovarali kako su upoznati s projektom, no nisu znali od kuda on potječe i koja mu je svrha. U nastavku će nam učenice 2. E i 2. G razreda predstaviti scenarije nasilja, odnosno primjere nasilničkog ponašanja i njihovog nenasilnog rješavanja. Kroz 2 radionice koje smo proveli na temu slučajeva nasilja, odnosno prevencije i borbe protiv nasilja, mislim da su učenici kroz jednu kratku edukaciju u stvari dobili vrijedne informacije, a mogla bi izdvojiti da sam ja isto tako nešto novoga naučila, pa mi je to u stvari najveća vrijednost ovih radionica i htjela bih u stvari u buduće pozvati sve učenike, dakle ne samo oni koji su sudjelovali, jer imam u planu nastaviti s radionicama na ovu temu, jer smatram da je ovo važna tema o kojoj treba govoriti ne samo na ovaj dan. Zato pozivam sve vas u budućnosti da se priključite ovakvim radionicama, jer mislim da zajedno možemo nešto novo naučiti. Daj Majo, odi po piće.